Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Vrijeme je za još jedan stisak emisiju o kulturi. Udobno se smjestite jer i ovog puta donosimo zanimljive priče iz svijeta kulture u Dalmaciji. Za dva tjedna počinje 15. izdanje festivala mediteranskog filma Split, koji nakon pandemijskih godina svoj povratak na staro normalno obilježava najvećim festivalom do sada, s novim programima na 4. kinolokaciji. Svjetskom premijerom filma baci se na pod redateljice i glumice Nine Violić. U ljetnom kinu Bačvice 16. lipnja otvara se festival mediteranskog filma Split. Nakon toga do 25. lipnja prikazivat će se 72 filma iz 30 zemalja na još 3 lokacije. I ja uvijek volim reći da sam zahvalan i publici i svim vama predstavnicima medija koji zapravo nekako podržavate sve to što mi radimo, jer smo se isprofilirali stvarno u nešto što je postalo simbol početka ljeta i to mi je evo posebno drago. Ove godine je festival 15. put. Pripremili smo puno novih stvari. Naime, ove godine je nešto na što smo jako ponosni i dobili smo potporu Europske unije, Kreativne Europe pod programa Medija. Festival je tako nakon svih ovih godina dobio stvarno značajnija sredstva koja nam mogu pomoći da se povećamo i dodatno razvijemo sve ono što radimo. Osim dugogodišnjeg fokusa na Mediteran i natjecateljske filmove koji se prikazuju u ljetnom kinu Bačvice, od ove godine se prikazuju i na novoj lokaciji, još jednoj od splitskih omiljenih. To je tvrđava Gripe. Na tvrđavi Gripe prikazat ćemo filmove van evropskog kontinenta, znači filmove koji u programu koji smo nazvali Parangal i filmove koji nam dolaze iz Južne Amerike u programu Druga strana Mediterana. Osim što evo pozivam gledatelje da zapravo vide, da posjete i naravno Bačvice i tvrđavu Gripe, nezaobilazna lokacija je sad već i plato ispred Doma mladih. Na plato ispred Doma mladih kroz 9 dana gledat ćemo kratkometražne filmove. To kino je zapravo za gledatelje i besplatno i svi koji vole kratkometražne filmove tamo će danima moći uživati u stvarno jako bogatom i dobrom programu. Festival ove godine donosi najbogatiji program do sada. A ono što nas posebno i veseli, što nakon ove dvije godine prethodne, gdje je festival bio manji zbog razno raznih ograničenja, ove smo godine napokon u punim kapacitetima, dolaze nam i brojni gosti kako domaći, tako i iz inozemstva. Tako da evo, svih pozivam da na našim stranicama FMFSHR pogledaju detalje o filmovima i ulaznice su već krenule u prodaju. Ove godine novitet je i prodajna izložba koju će se moći razgledati u ljetnom kinu sat vremena prije projekcija. Dakle, ove godine Split Nomad Gallery po prvi put surađuje sa festivalom mediteranskog filma Split i to je suradnja koja se dogovara već neko vrijeme i zbog očitih faktora COVID-a itd. Malo smo se morali strpiti, ali konačno ove godine se ostvaruje i iznimno mi je zadovoljstvo najaviti je, jer kad čekate nešto 3 godine, sakupi se uzbuđenja, iznenađenja, svega. Nomad Movie Art je okupio 14 lokalnih autora, grafičkih dizajnera, ilustratora i fotografa s jednostavnim zadatkom da interpretiraju filmske klasike. Znači, filmske klasike smo izvukli iz programa Klasika al fresco, koji se svako ljeto pušta u ljetnom kinu Bače u sklopu kina Mediteran. I tu ima jako, jako impozantnih filmova, klasika koje svi znamo. Radovi su u formatu digitalnog printa, B1 format, bit će limitirane edicije, potpisane od strane autora i bit će izloženi u sklopu festivala svih 10 dana. Svi će moći doći pogledati radove i kupiti ih, naravno. Sat vremena prije nego što se počnu puštati gledatelji projekcija i sami posjetitelji i vjerna publika festivala će biti, naravno, će moći pogledati kad dođe na samu projekciju. Ova udruga nije zaboravila ni na najmlađe. U Zlatnim vratima će se prikazivati švedski animirani film za djecu Mama Mu. To je film za djecu dobi od 6 do 9 godina. Svi prijavljeni će imati besplatno ulaz na projekciju filma i onda ćemo organizirati radionicu izrade filmskog plakata. Znači, zove se Mediteranica, filmski plakati dječjim očima. U suradnji sa grafičkim dizajnerom Segorom ćemo voditi radionicu koja će trajati jedno 3 sata, znajući da djeca imaju kratak fokus, imat ćemo malu pauzicu sa osvježenjem, malo sokića, pice i onda ćemo
finalizirati radove, u biti proces je ono što je najbitnije, pružiti djeci malo rozonode, malo kroz obrazovanje, kroz igru, kroz umjetnost, to je uvijek. Kako se festival širi, tako je sve zahtjevniji za organizaciju, a posebno po pitanju radne snage. Tako da imamo velik broj i honorarnih suradnika i oko 50 volontera. Uvijek volimo reći da su nam volonteri stvarno važni i zahvalni smo tim ljudima koji odvoje svoje vrijeme, jer nekako oni rade na ulazu, budu nekako to prvo lice festivala i to je nešto što nam je uvijek drago, zapravo da postoje mladi ljudi koji žele sudjelovati u ovakvim stvarima. Ono što je još posebno zapravo meni drago naglasiti, kako mi sada i kroz ostatak ljeta radimo program u ljetnom kinu Bačvice, puno zapravo tih volontera nastavi raditi s nama i kroz ostatak sezone. Pred publikom festivala mediteranskog filma Split niz je dugometražnih filmova koji stižu kao hrvatske premijere i službenih selekcija Kana, Berlina, Venecije i Toronta. Kaštelanski ogranak Matice Hrvatske slavi 50 godina postojanja, pa je tim povodom Hari Kočić razgovarao s predsjednikom ogranka Milijem Novakom o aktivnostima Matice, ali i interesu građana za kulturne manifestacije. Dobar dan i dobrodošli. Dobro večer. Naravno, ovo je razgovor s povodom, dakle, obljetnica 50 godina ogranka Matice Hrvatske Kaštela. Sigurno ste ponosni prije svega na ovaj veliki jubilej, ali i na aktivnosti Matice u proteklom vremenu. Svakako, ova godina je dupla svečanost za nas u Kaštelima. Znači, imamo 180 godina osnivanja Matice Hrvatske u Republici Hrvatskoj i 50 godina od osnivanja Matice Hrvatske u Kaštelima. Znači, u spomen na 7. studenog 1971. godine, kada je jednim velebnim skupom osnovana Matica Hrvatska u Kaštelima, kada su Kaštelani od svih donjih sela, od Nehaja, od Kaštelišta Filića, pa do Kaštel Sučurca, do Kino Dvorane, gdje je održana osnivačka skupština, u koloni sa hrvatskim zastavama prošetali Kaštelima i na jednom bogatom osnivačkoj skupštini sa bogatim kulturno-umjetničkim programom tada je osnovan ogranak Matice Hrvatske u Kaštelima uz brojne govornike. I tu su bili između ostalih Bruno Tandara iz Imotskoga i naši veliki hrvatski proljećari Dražen Budiša i Vlado Gotovac, koji je kasnije 1990. godine postao i predsjednik Matice Hrvatske i obnašao je tu dužnost 6 godina. Inače, ovo je prilika da se i podsjetimo tadašnjeg prvog predsjednika, tada je za predsjednika izabran gospodin Joško Kovač, koji je nedavno i preminuo. Koje su aktivnosti Matice Hrvatske, govorimo dakle konkretno o ogranku Kaštela, što biste naveli od recentnih aktivnosti? Pa protekle 2 godine su bile zaista nekako ograničavajuće u smislu javnih nastupa sa svim ovim epidemijama i takvim ograničenjima, tako da je Matica Hrvatska u Kaštelima imala jedan tihi rad, u smislu da smo izdali 7 knjiga. 7 knjiga koji se tiču Kaštela, kaštelanske baštine i crkovne i vjerske tematike. Otvaranjem ovih mjera, opuštanjem mjera i epidemiološke situacije, malo smo se okrenuli prema vani, prema javnosti, ne samo mi, Matica Hrvatska, nego svakako u suradnji sa ostalim svim kaštelanskim školama i sa gradskom knjižnicom Kaštela. Osmislili smo i provodimo jedan zanimljiv projekt koji smo nazvali Đardin čitanja. Đardin čitanja je jedna književna manifestacija za poticanje čitanja i sa ovom manifestacijom zapravo otvaramo jednu novu kulturnu scenu, jednu novu kulturnu ponudu u Kaštelima. Ideja samog Đardina je da djeca u kaštelanskim školama, znači u 5 osnovnih škola i srednjoj školi, kroz 3 tjedna, utorkom i četvrtkom, pripreme i predstave svoje programe čitanja. Znači, djeca su i čitatelji, djeca su i voditelji, djeca su, ako imaju neku glazbenu podlogu, to sve djeca iz škola rade. Oni su, znači, u fokusu
tih šest dana. Nadam se u budućnosti da su to budući mladi pisci. Tako je, pa vidite, već sada se kroz njih vide se neki talenti u smislu i čitanja, neki voditelji, ima ali tu raznih. Ali koliko smo kao društvo zapravo otvoreni za kulturu, prije svega za financiranje kulture, jer naravno kultura košta, često se hrvatski pisci žale i u diljem zemlje, ali ovdje kod nas da se malo odvaja za kulturu, ti natječaji koji postoje, ako se ne varam, i onaj koji je najveći je zapravo od strane jednog privatnika, država tu nekako kao da čeka neka bolja vremena, kad su god krize, uvijek se nekako prvo štedi na kulturi, vi ste tu direktno involvirani i znate vrlo vjerojatno više manje sve što se događa u dalmatinskoj kulturi, koliko smo mi kao društvo zainteresirani na to, dolazili na kraju krajeva ljudi na promocije i jesu li političari svjesni da bez kulture nemamo zemlje? Sva ova događanja, prije svega ova evo Đardin čitanja koji smo organizirali, zaista su naišli na jednu jako veliku potporu. Znači, vidimo da su ovakva kulturna događanja zaista potrebna. Međutim, sve ovo što mi radimo, radimo zaista sa minimalnim sredstvima i bez natječaja koje provode, znači, grad, Splitsko-dalmatinska županija, teško da bi se moglo isfinancirati. Ovdje bih evo napomenuo da je dolaskom, izborom novog vodstva u Matici Hrvatskoj od kraja prošle godine, jedna je politika da će se vjerojatno uspjeti prikupiti i neka sredstva od naših gospodarstvenika koja bi se pretočila u rad matičinih ogranaka, odnosno izravno u kulturna zbivanja, tako da će vjerojatno i Matica kroz ovu godinu imati određeni fond za svoje ogranke koji bi se zapravo financirale kulturna događanja. Jer evo, Kaštela su veliki grad i ovdje na ovom području nemamo nekih problema sa odvijanjem kulturnih programa. Međutim, u nekim manjim sredinama matičini ogranci su jedini izvori kulture i kulturnih događanja. Zato su ova financiranja prilično bitna. Spomenuli ste ranije Hrvatsko proljeće koje dakle jasno je sugeriralo to koliko je važna kultura jednog naroda da bi uopće bio narod. Je li, s druge strane, kad govorimo o ovom financiranju, može se to gledati i s ove jedne pragmatične strane, recimo to tako, dakle kultura je jednako tako sposobna i zarađivati novac. Govorimo o ovim modernim načinima, dakle ili filmu ili seriji, to je nešto što generira novac. Koliko ste zadovoljni stanjem u Splitsko-dalmatinskoj županiji konkretno po pitanju toga? Znamo, na primjer, da je Zadar otvorio filmski studio, Šibenik također ide u tom smjeru, mi u Splitu, možemo čuti sa u kampanji, imamo neke ideje, ali još uvijek ništa ne realizirano. Dobro, ja bih se ovdje možda samo fokusirao više na matičin rad, bez nekog sad komentiranja, jer nemam sve relevantne informacije da bih mogao komentirati takve stvari. Međutim, u osnovi rada Matice Hrvatske je promicanje narodnog i kulturnog identiteta u svim sferama i znanstvenog, i stručnog, i umjetničkog, i kulturnog stvaralaštva. I mi upravo to nastavimo najviše raditi i kroz naše knjige i kroz ovakve manifestacije gdje nastavimo poticati na čitanje i sutra dan to čitanje daje neke sposobnosti i pripovjedanja i razvija maštu, tako da sutra možemo iz toga razviti neke možda i talente, bilo da se radi o pisanju ili o drugoj nekoj kulturnoj sferi života. Kad smo kod čitanja, stiže vam Miro Gavran, pretpostavljam da će tu interes biti jako velik. Pa svakako, evo, gospodin Miro Gavran je sa velikim zadovoljstvom prihvatio poziv ogranka Matice Hrvatske u Kaštelima da bude gost Đardina čitanja i on će nam doći u ovom ciklusu čitanja s piscem gdje će sa Mirom Gavranom, znači našim i književnikom i dramaturgom, a ujedno i predsjednikom Matice Hrvatske, razgovarat ćemo o čitanju, o književnosti, o kazalištu. Sve to, čitav taj susret, obogatit će i glumica Mladena Gavran koja će pročitati određene ulomke iz nekih autorovih knjiga. Tako da će to biti jedna zaista zanimljiva večer. Taj književni susret održat će se 4. lipnja u subotu u 20 sati u dvorcu Rušinac u Kašteluksiću. Pa evo, iskoristio bih i ovu priliku i pozvao sve ljubitelje književnosti. Neka dođu 4. lipnja u 20 sati u Kašteluksiću.
Dvoranom Sučuračkog kina odzvanjali su osmijeh, pjesma i gromoglasni pljesak brojnih posjetitelja jubilarnog 10. susreta pod nazivom Dica i Ča. Neke od nastupa zabilježila i naša kamera, a kako je izgledalo pogledajte u sljedećim minutama. Oli bilo, oli crno, nama više važno nije, samo nek se pisma piva, samo nek se klapa smije. Oli bilo, oli crno, nama više važno nije, boje koje daje vino, nego da su likarije, boje. Da na jednom mjestu da toliko lipote. Ma ne u Hrvatskoj, nego u cilom svitu. Nima lipi divoja kod ovi u Splitu. Ti curno fina, donesi bocu vina, nek cila riba zna. Za Splićanina dva, da bi bili dobri ljudi. Evala Pepo, kako li se zove to mlada će jade? Meni Čako Vrane, ime je Dado. Kad si ti, Vrane, do Skita? Tuder sam striko, iz Splita. Nisi ti iz Splita, nego bi to tija. Jesam Bona, zdakle bi bija. Znan okles, to mogu naslutit. Nuga, nuga, ne mereš me mutit. Svi bi, sinko, tili biti iz Splita. To svaki kojega sam pita. A Splićani pravnika se srive u puti, na noge do kuće je manjaci 20 minuti. Pozna sam te, sinko, po šestu i glasu. Nega iđe nja ujti zadnju tarabasu. Cijeli dan sam ziđa, ubija me posa, okan se striko mene, java te ne nosa. Ovega Trevijača bi tija po svaku cinu bi Splićo. Trevija sam ga puten, čuva me di pivan, pa i on zapiva. Dragi su meni ljudi, će volit u feštu. Neka nama naše grane, dobro bi se vod, snan snaša. Bengo Bepo, vidim da stalno jokom škicaješ na onu bandu di su divojke. Nemoj da ti oči ispadu. Od toke lipote mi se Isa bliši. Feta ću se o ljubavi. Koji je i o ljubavi, Bego, korone? Ča su lipe, ča su šeste. Splićanke su uvijek lipe bile, još kad bi se narešile, okite. Na kadene veli medaljuni, na košuju sve zlatni potuni. A rečine samo take, i na njima pindolice svake. I sad ispe svima uvijek figuradu. Je mala sam dragodar, u menu jabuku, susjedi mi govoru, da on ljubi drugu. Susjedi mi govoru, da on ljubi drugu. Ne ljubi drugu, Bengo tebe. Ko je to? Ja sam Fate moja, tvoj Bepo. A ča ti hoćeš? Hoću da pojedeš s menom u Činiđir po Rigi. Kad bi ti bila u zame, zaudobja bi nam u nesriknu koronu. Sve bi bilo kao prim, kad je riva bila krcata, lipe ga svita, a pisma se pivala na svaki kantu. Neću! Kate, učini mi uva, znam da sam ti pokušao. Ma sada si najlipi na svitu, tišći se 2 metra daje. Kate, ja bi s tebom tija prođirat šoto, braco. Biću ti ja šoto, ako mi dojdeš blizu. Još ćec da mi boleštinu prineseš, tiš graciju takaš. Boje da ja stavim more tu, a i ti je metni, kako vaja. Kate, ja ću umrit o ljubavi za te. Ma jesi i ti
bambija, sad se umire samo od korone, a ne od ljubavi. A ča nam je lipo bilo pri nove korone, svit je piva i bala na svakem kantunu. Spličani su uvijek mota jemali, i kad su lavurali, i kad su obali. Svaki je plesa kako vaja, uči se nisi, suotin se raja. A ovod se još će zbalala dušom, kvadrilja i morfina. Balalo se, balalo, pušti oti plesovi stari u povist pasali. A sad su arivali neki drugi bali. Nuvik ti niko ne da mira, dira i dira, danas se bala brezda se svira. Ma moramo mi sve čađemo, moramo pivat, štućigavat, korteđavat i namorat se. Puno tega moramo jer bo nam lajma svi priteka. A sveća na nje olibar, nota naš dragi profesor i bisnik. Nađan Dumanić, sa guštom ćemo kaživat svima da se te pameti naša lipa splitska beseda. Riče s riči moraju ubit. Beseda se zagrli besedom. Pisma je i vitru trubit. I karan je sa susidom. Duša riči u se sprema. Triba gaza kako vaja. Čovjek pismo u se jema i sa njom se raja. Aman, lipi naš svitu, hvala ča ste svoje vrime nam dali. I nemojte čas zamirit, jer bo je žeja. Svima skupa u jovo ludo korona vrime, vratit svu lipost, ča smo je brini, jemali, guštali i živili. Split je uvijek živi Boga. Pojen, moren, prikoš mula. Nikor ga ni, kva zest moga. Sveta rič se ovo čula. Split je uvijek Boga voli, a i Bog je pazi Split. Svetom vodom nas je proli i tako će uvijek bit. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u emisiji Stisak za ovaj tjedan. Do sljedećeg petka, lijep vam pozdrav. Ostanite i dalje uz program televizije Dalmacija.